niko ne ugrožava ni Hrvata, ni Slovenca, ni Srbina, ni Bosanca, niti Makedonca, ni Crnogorca. Nude nam Jugoslaviju kakvu ne želimo i nećemo. Tuđe nećemo, svoje ne damo, sami smo gospodari i tvorci svog socijalizma i svoje budućnosti. Pod rukovodstvom druga Tita i Saveza komunista gradit ćemo naše društvo, samoupravni socijalizam i ravnopravnu zajednicu kako to naši narodi žele. Proljeće je bio kulturno-politički pokret ranih 70. godina 20. stoljeća koji je tražio veća prava Hrvata unutar Jugoslavije. Protivnici pokreta nazivali su ga i masovnim pokretom, odnosno kraticom MASPOK. Razlozi za izbijanje proljeća su mnogostruki, prvenstveno gospodarski jer su Slovenija i Hrvatska bile jedne od razvijenijih zemalja unutar Jugoslavije. No, početkom 1970. Hrvatska je stavljena u još nepovoljniji položaj. Naime, predloženi su novi ustavni amandmani koji bi pogoršali još stanje u Hrvatskoj. Primjerice, predloženo je da se u članak Ustava o suverenitetu Savezne Republike Hrvatske stavi da je Hrvatska država Hrvata i Srba, te isto tako da Lijepa naša više ne bude himna Hrvatske jer se u njoj spominju samo Hrvati, a ne i Srbi kao drugi najveći narod u Hrvatskoj. Hrvatska, Društvo hrvatskih književnika te zajednica pisaca TIM. Također, glavni pokretači zapravo su bile pripadnici političke elite tadašnje unutar komunističke partije u Hrvatskoj.
Njima su se priključila i humanistička inteligencija te studenti. Hrvatska je jedna od organizacija pokretača Hrvatskog proljeća. Tijekom Hrvatskog proljeća odigrala je jednu od najvažnijih uloga, djelujući na kulturnom, prvenstveno kulturnom, a onda i političkom i gospodarskom planu. Tijekom Hrvatskog proljeća izrazito je zastupala interese Savezne Republike Hrvatske unutar Jugoslavije. S obzirom na ta sva djelovanja, nakon Hrvatskog proljeća uslijedili su progoni članova organizacije, te su mnogi od njih su uhapšeni, dobivali su otkaze i na bilo koje različite načine su bili šikanirani. Matica Hrvatska kao organizacija ugašena je nakon sjednice u Karađorđevu, a obnovljena je tek nakon pada Jugoslavije, odnosno uspostave nezavisne Hrvatske 90-ih. Udar i medijska hajka na Hrvatsku, Hrvate i hrvatske proljećare bili su postali cijelo vrijeme Hrvatskog proljeća i prije same prosinačke sjednice u Karađorđevu, koja je označila sječu Hrvatske. Veliko Srbi su 27. srpnja 1971. održali velikosrpski miting u Srbu. Također, politički zahtjevi Hrvatskog masovnog pokreta su osuđivani kao oživljavanje fašizma, te fašizam kojem je cilj uništiti srpsku manjinu u Hrvatskoj. Nakon sječe Hrvatske na toj sjednici, uhićeno je osuđeno više od 2000 Hrvata zbog sudjelovanja u Hrvatskom proljeću. Matica Hrvatska je ugašena silom i radio je zabranjen. Obnovila se tek raspadom Jugoslavije. Savez studenata hrvatske vlasti su raspustile. Zabranjen je studentski list. Ugašeni su brojni drugi listovi, te je uvedena cenzura. Poticalo se novo iseljavanje Hrvata u inozemstvo na način da se ljude prisililo u političku emigraciju, tako da se nisu smjeli vratiti. Brojni dužnosnici u gospodarskim sustavima, ako nisu otpušteni, smijenjeni su ili degradirani do ponižavajuće niskih položaja. Miko Tripalo u svojim memoarima precizno navodi da je 2000 ljudi bilo uhićeno, a preko 100.000 ljudi je smijenjeno, izbačeno s posla, maknuto ili šikanirano na bilo koji način. Nakon sjednice u Karađorđevu, uz pomoć vojske i milicije u Hrvatskoj je uvedeno opsadno stanje. Uz to sve, na vlast vladajuće stranke u Hrvatskoj su dovedeni do tad najomraženiji političari, Dušan Dragosavac i Milka Planinc. Tako da je u biti u Hrvatskoj na svoj vrstan način uveden izvršen državni udar. Nakon toga u Hrvatskoj nastupa takozvana hrvatska šutnja, koja je potrajala sve do 1989. godine. Aktivnosti proljećara nastavljeni su u emigraciji, te je u biti samim tim hrvatskim proljećem udarena jedna klica za novi hrvatski pokret za samostalnost. Drugovi Zagrepčani.
separatisti, unitaristi, velikosrpski šovinisti nude nam Jugoslaviju. Nude nam Jugoslaviju kakvu ne želimo i nećemo. Tuđe nećemo, svoje ne damo, sami smo gospodari i tvorci svog socijalizma i svoje budućnosti. Pod rukovodstvom druga Tita i Saveza komunista gradit ćemo naše društvo, samoupravni socijalizam i ravnopravnu zajednicu kako to naši narodi žele. Znamo da imamo podršku. Tu podršku treba pretvoriti u akciju.